Слава Отцу и Сыну и Духу Святому, как было в начале, так и сегодня, и во веки веков. Аллилуйя. Свеча на ноги, девочки, играйте с этим готовым.
Thank you.
и Твоему се името радуе свакда, и Твоему се правда во помаси. Nalazi Isus koji iz nedelje u nedelju
Isu riječ Gospodja i riječ Kristova kad se radi o evanđeljima koji nam dolazi svojom prisutnošću osobito u Euharistiji, ali mi služe da on izvidi ovdje kako on u ovom evanđelskom ulogu za sebe tvrdi da je vlastan otpuštati grijehe i ozdravljati i ozdravljati onom duhovnom, ali i u dušem smislu, osposobljavati nas da iz nedelju u nedelju ozdravljeni ispunjeni njegovu milošću možemo krenuti svoj tjedan u svakodnevni su svoji obitelji, radnih mjesta, vremena i društva u kojem živimo. No ono što mi je posebno zapelo za uho i što mislim da je poruka za nas u ozračju ovog pastoralnog pohoda su ljudi koji su se okruživali i u kojima želimo upoznati nas i to u osnovnom smislu. Najprije su to ljudi koji su Isusa uživali, želeli su ga čuti, ali su svojim načinom i odnosno prema Isusu stvorili barijeru preko koje nisu mogli prići drugi Isusu da bi ga susreli. Evo želim to pretvojiti u jer mislim da je to želja i samog evanđelista, poruku i upozorenje nama koji svake nedelje dolazimo k Isusu, koji ulazimo u njegovu kuću, koji ga okružujemo, a koji smo svojim odnosom prema njemu i prema drugima u opasnosti da postanemo barijera, prepreka za druge da dođu do Isusa. Ovdje su to bili svi oni koji su gledali Isusa, promatrali Isusa, a nisu vodili računa o braći i sestrama. Braći i sestra su i ostali domenija. Ne može se dolaziti iz nedjelju u nedjelju, Gospodinu slušati njegovu riječ, sudjelovati u njegovoj Euharistiji, biti u njegovoj prisutnosti, a nakon toga ne voditi računa o braći i sestrama. Ne pretvarati ono što su čuli i vidjeli u život i životno iskustvo unutar svojih vlastitih obitelji, unutar društva i vremena u kojemu živimo, unutar i ove konkretne zajednice, župne zajednice u kojoj svatko od vas ima svoj dio odgovornosti. Dakle, ako se na taj način ponašamo, ako se ponašamo na način da ono što živimo i doživljavamo ovdje u crkvi ne postaje dio našeg života, naše svakodnevice, onda mi zapravo postajemo barijera ljudima prema Isusu, postajemo i prepreka. I ovo je evanđelje nas danas želi upozoriti na to. Čuje se često, ja nisam to čuo za vašu zajednicu, ali juče sam bio na jednom mjestu gdje sam razgovarao sa svećenicima jednog dekanata, pa mi je jedan od njih rekao za svoju konkretnu ruku da ima dojam da su puno bolji ljudi oni koji dolaze na misu nego oni koji dolaze na misu. Pa to se ne smije. Misa nas mora preobražavati. Ne možemo mi druge nagovoriti da dolaze na misu, govoreći da dođite na misu. Ali ih možemo potaknuti ako to što mi izgledaju u nedelji na misli, što smo evo iz dana onda na misli, mijenja nas život. Čini nas boljim ljudima i boljim kršćanima, boljim očevima, boljim majkama, boljim sinovima i boljim učenima. Slični Isus kojega gledamo i susrećemo. No vidimo ovdje ono na kraju.
živjeti svoj odnos s Isusom. To su vaše poruke. Koji nisu dozvolili da ih bilo što spriječi da bi došli do Isusa. Ko bilo što mogu biti drugi kršćani, dakle oni koji prigovaraju ne dolaze u crkvu, jer oni koji dolaze nisu dobri kršćani, nisu pravi. Nema da ono ko i želi dobiti do Isusa, koji shvaća njegovu vrijednost i pričinu, i koji zna da on može ozdraviti. Nikoga ko nas može spriječiti, pa čak i žuti, koji može biti ovakav i onakav, mi se trebamo trudit biti najbolji. Trebamo biti sve i poziv je to. I nama svećenicima da se trudimo iz dana u dan živjeti ono što govorimo i propovijedamo. Ali nija ne smije biti prepreka tebi da dođeš do Isusa i da druge dovede do Isusa. Svatko od vas i svatko od nas treba biti sposoban da bi došao do Isusa i da bi druge doveo do Isusa riječi preko svih prepreka. Pa ako je potrebno doći preko hrova i vaše poveze su kao to napravili. Vidjeli su prepreku, ali prepreka nije zaustavljena. Postali su inventivni i našli su put do Isusa i doveli su ono potrebno uzeto Isusu. No ono što je važno i što ja smatram da je najvažnija poruka ovog pastoralnog pohoda je poziv svakom od vas, svakom od nas, da unutar crkve budete i budemo jedan od većih korist. U odnosu na ovu konkretnu župnu zajednicu koja je za vas taj uzet, kojega treba donijeti do Isusa, preuzimajući različite uloge i odgovornosti unutar župne zajednice, župnik može nositi jedan ugao. Možda njegov pomoćnik može uzeti drugi ugao, ali ostaje još dva ugao. Tko će ih punjeti? To trebaš biti ti i ti. To trebate biti vi. Uključenje u različite župne strukture, ekonomsko vijeće, pastoralno vijeće, zbor, čitači, stvaranje različitih zajednica unutar vlastite župne zajednice koje će omogućivati da oni koji su potrebni Isusa i njegovog uzdravljenja lakše mogu doći. Zato je potičanje osnivanje, na primjer, obiteljske zajednice. Jako je važna obiteljska zajednica u kojoj će se obitelji međusobno susretati, diskutirati o važnim stvarima za njihov obiteljski život, ali dobivati informacije i pomoć, biti jednim drugima podrška. U tom smislu želim osobito izraziti pohvalu u župnoj zajednici na dobrom radu s mladima, spravno. To je također jedan od načina na koji se može uzeti jedan od tih uloga i pomoći vašim mladima koji su također ovi uzeti, koji treba Isusovu prisutnost i slobodanje. Evo zato želim upravo u četvoricu sa njihovom inventivnošću, sa njihovom sposobnošću da ih prepreke ne zaustave, da dođu do Isusa, staviti za primjer svima nama, svima vama, u životu ove konkretne životne zajednice u kojoj vjerujem da svi imate mjesto i svi možete preuzeti odgovornost. Ali istovremeno želio bih da to spustite i na jednu nižu stepenicu, na onu još nižu crkvu, a to je vaša obiteljska crkva. I da u toj vašoj obiteljskoj crkvi otkrijete krov, kako bi vaša obitelj i svi članovi mogla omogućiti Isusu da on siđe. Ili zapravo, evo, kad se opet dogodi to, jer Isus je već prisutan u vašoj obitelji. Onog trenutka kad se sklopi sa kamen ženitbe, on je postao onaj treći.
omogućite svim članovima i cijeloj obitelji Hrvata. Neka vas u tom nastojanju prati zagovor Blažene Djevice Marije, koju slavite i ovdje u ovoj crkvi, pa i koju osobito slavite i u vašoj župnoj crkvi, kao veliku osobu i vašu zaštitnicu. Amen. Nadahnuti Božjom riječi, znajući da nas Gospodin ljubi, uputimo u svoje molitve. Pojača Gospodine, pozdrav naše duše, Gospodine, svojim gražnjima, molimo te. Blagoslovljena si vječna. Da nam uvijek sigurno za vječnu sreću, molimo te. Gospodine, kralj na svom narodu na zemaljskim putovanjima prema vječnosti, molimo te. Gospodine, usliši nas. Ujedini sve kršćane u Bibliji crkvi koji Isus ustanovio, molimo te. Gospodine, usliši nas. Ovim molitvama kralj niši i pridružimo i one molitve koje mi osobno želimo umjeti u ovom pisma slavi. Naravno, ja odlučujem sve vas i cijetovu kružnu zajednicu, kao i sve one koji su ovdje bili prije nas, naše pokojne, uključujući osobito pokojne pastire ove župne zajednice. Poslušaj naše molitve, svemogući milosrdni Bože, i daj da se radujemo što si nas uslišao o Kristu. Gospodine našem Isusu
koji nam je povjerio spraviti ova odajstva. One noći, kad je bio predan, on se kruh, tebi zahvali, tebe blagoslovi, razdobi kruh i dade ga učenicima svojim govoreći. Uzmite, jedite od ovoga svi, ovo je moje tijelo koje će se za vas predati. Isto tako, pošto večeraš, uzej kalež, tebi zahvali, tebe blagoslovi i dade učenicima svojim govoreći. Uzmite i pijte iz njega svi, ovo je kalež moje krvi, novoga i vječnoga saveza, koja će se proliti za vas i za sve ljude na opuštenje grijeha. Ovo učinite meni na spomenu. Tajna vjere. Zato, Gospodine, slavimo spomen spasonosne muke Sina Boga, veličanstvenog uskrsnuća i vršašća u nebesku slavu, te iščekujući njegov drugi dolazak, zahvalno ti prinosimo ovu žrtvu živu i svetu. Pogledaj, Gospodine, prinos crkve svoje u visku žrtvu o kojoj si nam darovao pomirenje. Okrijepi nas tijelom i krvlju Sina svoga, ispuni njegovim svetim duhom, te u Hristu budemo jedno tijelo i jedan duh. Živa nas u sveti vječni dan za tebe da zadovoljimo vašu ustrojenu u darovnicima, blažna djeca u Hrvatsko Marije, blažna djeca, blažna apostola, da je slava učenici i mesecima svetima. Uzdamo se da će nam njima zapravo potrebe uvijek pomagati. Molim te, Gospodine, da vaše za naše pomirenja, da te zamijenim na spasenje svega svijeta, u crkvu sve napravo za nas, kada to žive i ljubavi, zajedno sa svom svem Pavom našim hranom, biskupom našim novim prisutnim nadom, sa zborom biskupa srkog i sve često mi navodno što da se ispekava. Uslišim, molim vas, ne zajedno svi proti ovdje, što da pred ovom stoji. Sve sino i čeri svešnjeg svijeta, ti glavni oče, milostno se privedi. Spomeni se spome svoga i njegovog svog svijeta poznao sebi i ostavno našom pobrednom bratu i sestre i sve putve koje pređeše svoga svijeta, dobrostno primu sve gajzne, koje si gledamo na zadnostima, vječno ću tvoje slavi, Kristu našem gospodinu, u kojem sad dobra svijet daješ. O Kristu i s Kristom i u Kristu, tebi Bogu Otcu svemogućemu, u jedinstvu Duha Svetoga, svaka čast i slava, uspe vijeke vijekova. Amen. Zovemo se Jesmo, Mjesta Božja, da to spouzdanje molimo. Otče naš, koji jesi na nebesima, sveti se ime Tvoje,
Zahvaljujem Bogu na ovom danu i ovom slavu koju prilazimo
popodne su susreti sa prvopričesnicima i krizmarnicima. Poslije podne je posjet crkva Mončajević na Dračevu selu. Zatim u 17 sati su knjige, pregled knjiga, u 17.30 susret s našim pjevačima, pjevačkim zborom, u 18 sveta mistava, a poslije svete mise susret s bratstvima. I najveće 20 iza večere, 20.30 susret s hramom. Dakle, to je drugi dan biskupa Vasilija, neka ima nam bude blagoslovio i neka bude ispunjen prodorima. Amen.
A treba jedna stolica i za ovoga... Evo, tu se, tu se! Evo, muška je meni malo predstaviti. Muška ekipa nam je utakla, ali ima mi presidu za dva čajci. Evo. Mi se morati pozdraviti. Oče biskupe, u ime Boga Kraljevačkog svjetovnog reda. Ima nas većina žene, jedan ne samo muški, međutim u temperaturi je bolestan i pa nije došao. 2008. godine Krajina Čutra pokojni je obnovio naš red koji je ovdje postao i tada nas je primljeno Krajine zavijete, ne trebamo privredni ispričavanci, zavijete smo davali gospođa ministra Mila Šuto nas je primila tada na te privremene zavijete. Nakon godinu dana na Svetom zavjetu 2009. Primili smo trajne zavjete, ali tada nam je novi duhovnik bio, jer je Krajina Čutura premješten na Perišaću Kunu, tako nam je novi duhovnik bio Pravito Smoljan. Tada znači nas 11 je primljeno, kasnije smo dobili još novih članica, 7, i međutim, jedan nam se oselila, međugajanju tri su nam, žao mi je, umrle naše sestre, tako da nas je sad 14 trajno zavjetovanih članica. Ja se nadam da će se to popraviti, evo, i ove godine smo imali tri trajna zavjeta, tako da se to pomalo... Kako se ovdje dosta živa ova frama, kako se ne događa priljevanje frame u... Ne, sve smo stavili. To bi nekako trebalo... Žao mi je. To nekako neće. A to bi nekakav bio, valjda. Pa to je slijed, ali nekako neće. Da, reće u mladih nama. Nećemo. To smo mi uspjeli 9 framaša primiti, ali oni su bili dugi niz godina u Rijeci. To je uspjela Franca Selma Sturića. Ali onda su odselili, oželili, pogodali i onda na to se izgubi. A trebalo je onda više raditi? Da. Što čin se vi kao frama bavite? Koje su vaše prava, vaše dužnosti? Treći red. Treći red. Treba bilo čije, pa šišćan se gleda, treba čije. To trebamo svi mi. Više možda njima prime, drugi ljudi. Treći red. I tako već nije tako, ono, nešto učinimo nekakve akcije, pomognemo neku, nešto učinimo, organiziramo se. Kako se često okuplja? Svaki mjesec, prvu srijed uglavnom, to nam je redovni sastanak. Ako nešto vareno imamo na Svetom Franju, na Svetu Elizabetu, nešto ako neki naši su zašli, imamo nešto posebno, inače jedno mjesečno. Imate duhovne obnove? Pa imamo uvijek isto nešto bude, o svake godine idemo. Ko vam je sad vam je patrna? Nama je od 10. godine naš... Jer se ste popravila, propravio treći red? Mislim da je u zadnje vrijeme primano, od tada do zadnje. Zadnje dvije godine. Da, to je dvije godine, ove godine tri dana, to je dvije, to je jako lijevo. Znači, pomoći. Ajde, Bog, hvala. Nadamo se da će još bolje. Nadamo samo o tome pričali, recimo i da pozivaju nas i uvijek, da sve će da priče se od taj, ajde, za Svetu Franju da primimo nekoga i tako. Jesi, jesam, nisam. To je jedan od načina. Imaju li neke druge molitvene zajednice ili okupljanja unutar župe ili je samo treći red? Službeno nema, ali aktivni su. Molitva Krunice svake nedjelje u 7:30, to je nepisano pravilo, dođe ove tete koje su večeras došle i one Krunicu počmu i večeras su bile spremne, ali ih je Jozo smeo sa večernjem. Časoslovno, da. Da. A one su bile spremne. Iako čini mi se da bi bilo prikladnije da je bila Krunica, jer ljudi se ne snalaze baš časoslovno. Pa ovako moramo pohvaliti kad je misa Zornica, yes. Pod misom Časlov, to ima njih, vidjeli ste možda ona dva koša, oni Časlova, to se sve podijeli i to mole složno, glasno, da je to... Ali večeri još nisu to uhodali, nismo molili večeri nikako, prvi put ima. A jesi ti isto u trećem redu? Ona ima... Ona ima baku. Ona je druga župa. Aj, druga župa. Da, ovi učica, ona je župe iz Mandaljeni. Ali ona ima baku, to je najvažnije. Tamo, a može se i dolje oproširiti, dakle ako ne, da se sve ne dođe župe, onda... Gdje je
sada tu ima onaj... Ima na Ublatu, ima ja mislim u Veloj Luci, treći red, Ublatu sigurno. Da, da, da. Ja mislim da ima u Ubarbi, isto treći red. Gore Orebić, Kuna. Orebić i Kuna. O Jaksovi gore, to je Jaksu zajednice po Korčuli i ove na Pelješcu. Najjača im je Kuna sa svojim listom, Zvona Delorite. A samo nema, nije isto Skračanica, je malo isto tako. Isti problemi koje vi tu iznosite, tako su i tamo iznosili, uglavnom su to starije članice. Dakle, ono vremenu kad se tu nešto intenzivnije radilo s njima, onda je tu nešto se dogodilo, onda kasnije se to ne nastavi sa novim generacijama. To su slavni oni poratni svećenici, fra Ilar Lukšić, Bicko Tomašić i Karlo Bošnjak, oni su to, ali fra Ilar Lukšić je posebno to utemeljio, Franjevački svjetovni red. Kad sam ja bio, nikoga nije bilo, ono, službeno. I onda su krenuli za vrijeme Stipe Žužića. Evo, tako da ste ovisio, braći Franjevi. Bio je sveti Franjo Vlašić, ali ništa, nije on uspio. Ne bi vjerovali gore na Kunu. Mora doći neko drugi. A sad je Kuna, nažalost, nema više ni stanovnika. Da, da. A neće imati vratara? Pa neće biti... Ma bit će vratara, dok god ima ovaj ljudstva. A ne može. Da. Dobro, evo, dobro se okupljati, biti zajedno, moliti, poticati jedni druge. A onda i činiti, evo, dobro bi se spomenuo da imate neke akcije. Ima li ovdje inače u grupi Caritas? Ima. Evo, pa i to je jedan od načina da se uključite. I Sveti Franjo osobito bio blizak siromasima i sam je bio siromak, pa... Odrekao se. Da. Evo, toga što je imao. Pomažemo, eto, čistimo crkvu, pomažemo u zboru i... Dakle, držite ipak jedan od onih uglova. Mi imamo utorkom klanjanje, ne četvrtkom, za svećenička redovnička zvanja, ovo kad je kroz godinu. U korizmi nemamo i u vrijeme do šašća, pa onda su tu aktivni ovi članovi, dolaze bez razlike to. Dobro, trebamo moliti, pa... Ništa bez molitva. Gospodinovo je da on daje, a i naše da odgovaramo, pa... Dobro. Evo, imate vi mene što ga pitati. Ja vas potičem da i dalje nastavite. Pokušate se malo... osježiti. Da vi budete svježije, pa će valjda onda to privući drugi. I radost, radost je vas. Radost je vas. Kako ste rekli, ne možete nikoga ne govoriti. Nikoga se ne može. Bog je dao slobod. Da. I to je znak da smo mi ljudi. Bez slobode nismo ljudi. Da, tako je. On se nudi, on nikoga ne prisiljao. Da. Dobro. Morit ćemo pa i biti primjer. Da. Evo, mogli bi se biti. Može, vi nas blagoslovite. Je, pa ću onda, evo kad se fotografira. A, zajedno. Zato ovdje kad je. E, tu je križ. Pa kako ne, ovo je veliki aparat. Hoćete vi vašim aparatom? Ne, ne, to ti pa ćeš ti postati. Dobro, vi vjerujete u sposobnost fotografa? Ti ćeš sve slike što ću. Sve ću ja to postati. Jednu ću ovako malo iskosa. Malo se nasmiješi. I onda ću jedno ravno. Onda je tu... Klupa ispred vas, to je malo nezgodna, ali ima veze, to je to. Šta to ima? Biće odlično. Super se, prijeti. Ima slika. Evo, sad ćemo izmoliti zagovor Svetog Franje, Božji blagoslovljenja i Sina i Duha Svetoga, naše naš koji jesi na nebesima. Sveti se ime Tvoje, dođi kraljevstvo Tvoje, budi volja Tvoja, kako na nebu, tako i na zemlji. Kruh naš svagdašnji daj nam danas i otpusti nam na duge naše, kako i mi otpuštamo dužnicima našim,
i ne uvedi nas u napast, nego izbavi nas od zla. Zdravo Marijo, milosti puna, Gospodi s tobom, blagoslovljena ti među ženama i blagoslovljen plod utrobe tvoje, Isus. Sveta Marijo, Majko Božja, moli za nas grešnike, sada i na čas smrti naše. Amen. Slava Otcu i Sinu i Duhu Svetomu. Kako bi jaše na početku, tako i sada i vazda i u vijeke vijekova. Sveti Franjo, moli za nas. Sveta Klara Vasiška, moli za nas. Sveta Elizabeta Ugarska, moli za nas. Svi sveci, svetice Franjevačkog reda, molite za nas. Svi sveci, svetice Božje, molite za nas. Gospodin s vama i s Duhom Tvojim. Neka vas blagoslovi i čuva vas omogući Bog, Otac i Sin i Duh Sveti. Amen. Idu se u miru. Bogu hvala. Hvala, Boče biskupe. Hvala, Boče biskupe. Hvala, Boče biskupe.